Dobar dan, dragi jobstranci. U ovom videu ćemo pričati o tri najvažnije stvari ako ti hoćeš posao u Njemačkoj naći. Ja ovaj kanal imam već skoro 3 godine. I dobro, ja u Njemačkoj radim, imam svoju firmu, bio sam i radio u drugim firmama. Kao posloprimac, sad eto 2 godine imam svoje. Ovdje imam dosta kontakta sa drugim firmama, zato što za nje mi te usluge nudimo, digitalne usluge. Studirao sam u Njemačkoj i tako dalje. Znači imam, recimo, dobar vid na poslodavca kao posloprimac što sam bio i sada kao poslodavac što sam ja. I iz ta dva ugla vam mogu reći šta su tri najbitnija faktora ako ti hoćeš u Njemačkoj naći posao, ako hoćeš tu raditi. Prvi faktor je da se možeš sporazumiti. To je u mojim očima najbitnije na početku. Da ti možeš se na njemačkom sporazumiti s ljudima, sa poslodavcem, sa kolegama, sa drugim partnerima, sa bilo kom. Da se možeš snaći u ovoj zemlji, znači njemački je na prvom mjestu. Nauči to. Nauči to koliko god možeš. Dođi vamo i uči ovdje dalje, svaki dan. Pričaj s ljudima, idi u udruge neke. Imaš na internetu meetup.de, to su meetups. To možeš svaki tjedan se naći s drugim različitim ljudima i pričati s njima. Imaš različite stranice na internetu gdje možeš njemački učiti i tako dalje. Imaš aplikacije. Njemački, na prvom mjestu. Drugi faktor je karakter. To je jedan veliki faktor koji je meni pomogao u životu dosta. Ja sam u svom životu došao do dobrih situacija i zahvalan sam i Bogu i životu, ali i svom trudu i svom učenju. Ja sam učio kako i pričati s ljudima, kako pričati generalno, kako u dijalogu se pozicionirati, kako raport napraviti, znači kako ja mogu se s nekim sprijateljiti, nema veze s kime, kako to funkcioniše. Ali da dođem dotle, morao sam gledati dosta YouTube klipova i morao sam čitati dosta knjiga. I još dan danas čitam i dalje ću čitati, cijeli život. I to svaki dan moj karakter učvršćava, kako se kaže, i razvija. Da mogu još bolje s ljudima. I taj karakter, vam ljudi mogu reći, to je poslije jezika, normalno, najbitniji faktor. Zato, kad sjediš ti u terminu sa šefom, sa nekim partnerom, sa nekim klijentom, onda je bitno da ti možeš se sporazumit i da te on zavoli. Da ima dobar osjećaj kad si tu. Da sa boljim osjećajem ode kući neka je došao u taj termin s tobom. Znači, malo se iznad pošalit. Pitat ga, biti zanimljiv. I interesirat se. Slušati. O tome možemo u drugom videoklipu pričati kako tu u prvom terminu se ponašati. Ali eto, karakter je vrlo bitan. Da te ta osoba s kojom ti sjediš može zavoliti. I ako te ne zavoli ta osoba, ako si ovako sjediš smrknuti, ja hoću sada raditi, i on nema osjećaj da bi s tobom rado tio još popit jednom kavu ili popit pivu ili nešto drugo, ako ima osjećaj loš, onda nema veze koliko ćeš intervjua imati. Nećeš dobiti taj posao, da ti kažem iskreno, nećeš dobiti taj posao ako ne možeš sa svojim karakterom, ne samo sa svojim znanjem, ti znaš nešto sa elektrikom ili tamo vamo, nego sa karakterom, ako to ne možeš
s time pobijediti, onda će biti teško ništa pobijediti. I treći faktor poveze karaktera je, to sam već rekao, znanje. Treći faktor je znanje, znači ako ti svoje znanje dalje izgrađuješ i ako si zainteresiran za nove stvari, učiš iz knjiga, ideš na kurzeve, seminare itd. I stalno optimiraš sebe i svoje znanje i u tom smjeru, ako si električar, onda stalno trebaš se edukovati što se tiče elektrike, znati koji su zakoni novi, na što se mora gledati. U Njemačkoj recimo sad ima dosta DIN onih zakona za elektriku, to je vrlo bitno. Znači, na Njemačkoj se kaže neugierig, biti neugierig, znači htjet i zainteresiran biti za novo znanje. Eto, to su ta tri faktora iz moga ugla koje vam mogu reći da su najbitnije. I ako ti to kombiniraš, znači naučiš njemački, radiš na svom karakteru, na sebi i onda na svom znanju, onda ćeš vidjeti koliko će se vrata otvoriti u tvom životu. To sad ne možeš planirati, to će doći usput. Ali to samo dolazi usput kad ti pokažeš u ovom svijetu da se ti hoćeš optimirati i biti bolji svaki dan. Biti bolja verzija nek što si jučer bio. Želim ti sve najbolje na tom putu. Nadam se da ti se ovaj video svidio. Ako je, onda daj like.